Dobro jutro, dušo. Dobro jutro, mama. Opet moram ići u školu. Ne, subota je. Da. A gdje je tata? On je na poslu. Kada će se vratiti? Poslije podne. Idemo sad na to. Gotova sam, mama. Dobro, danas ću biti Luna Park. Sam lagano što si dobila 5. Da, Luna Park, jeee! Jel te boli? Ne, ne boli. Pa onda spremi se, obuci, počešljaj, umij i operi ruke. Ok, sad možemo ići. Da. Idemo. Ima svačega. Idemo u vode lopte, želim tamo ići. Ok, idemo. Ovo je zabavno. Dobro, gdje sad želiš ići? Vlak ići. Ok. Hoćeš da idem s tobom? Može, ja ću voziti te. Evo nas, dobro. Gdje sad? Želim tući klaunove po glavi. Vidiš ono sa onim čekićem. Znaš, sjećaš se ono kao što sam i prošle godine. Može. I znaš, wow, dobiješ medvjedića, jej, volim medvjediće, jej. Jej, sve sam ih. Jej, dobila sam medvjedića, jej. Uzmi, mama, i spremi svoju torbu. Dobro. Gdje sad želiš ići? Želim ići u kuću strave. Ok. Idemo u kuću strave. Samo ako imamo dovoljno novaca. I onako si već velika, pa možeš ići. A sjećaš se kad se ti zabranila, kad si išla prvi? Da. Gledaj one čudovište koji su to. To su samo lutke, dušo. Gledaj. Sve te lutke. Sad su na katu. Jej. Bilo je super. Sada, zadnje što želiš ići? Danas talent show! Da, na talent show. Jej! Talent show! Onda ti možeš pjevati. Ok.
Pjevaj na engleskom, kažu. Dobro, pjevat će na engleskom. Ok. I wish I wanna be oh, must be careful. You must be kind. It won't be what you feel. Oh yeah, oh yeah. Woohoo! Bravo. Ti čestitala. Yeah! Ok, sad je to kuća. Taman se tata vraća. Idemo ručati. Gdje ste bili? Na parku. Bili smo... Ja sam bila u vodi Njihova. Mama ja u vrtiću. Tukla sam klanove po glavi. Da, to si i prošle godine radila. I dobila medvjedića. Medvjedića. Išli smo u kuću strava. I na talent show. Jesu ti čestitali? Da.